Hrvatska kao najmlađa članica Europske unije u lipnju izlazi po četvrti put na europske izbore. Jeste li glasali do sada? Evo zašto biste trebali ovaj put? Europski parlament jedina je institucija koju izravno biraju svi građani i građanke Unije. Europska unija je zajednica država koja brine o uspostavljanju jednakih prava za sve njene građane i građanke. Odluke koje se donose u njenom sjedištu u Briselu utječe na hrvatske zakone i našu svakodnevnicu. Od kvalitete hrane do poboljšanja uvjeta rada osoba s invaliditetom. U donošenju i odluka nakon ovih izbora sudjelovat će 720 zastupnika iz svih zemalja Unije, a 12 zastupnika i zastupnica predstavljat će Hrvatsku.